Ćao svima, dio dan gledate moj novi video gdje ću vam kazati kako napraviti vatru tu na internetu. Pa da krenemo. Zašto ću vam gledati sve? Sad će vam sve biti potrebno. Treba nam 3 papira, 6 baruta i cvijeće. Idete ovako. Znači, stavite prvo cvijeće, da uzmete ovako. I sad uzmete dobro isto ovako. Stavite barut, to, dobro. Sad smo napravili to i možemo to. Sad postavite ovo i dobit ćete ovo. I evo ga, vatru. Vidimo kako radi. I srećan Božić. Nije diskog laga, eto tako možete bilo koje, evo možete sad izbrati to, možete svašta i to bi bilo to za ovaj video, ako vam se svidio, hvala što ste gledali, ćao!